Dragi gledatelji i gledateljice, dobar vam dan i dobrodošli u Studentski grad. Pogledajte što je novo u studentskom svijetu. Provjerili smo što studenti misle o minimalnoj studentskoj satnici. U zagrebačkom Mozaik Event centru održan 17. po redu Job Fair. Provjerili smo što sve krije Studentska udruga Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, Alimenta. Studenti Sveučilišta u Zagrebu, kako stvari stoje, nikako nisu zadovoljni minimalnom studentskom satnicom. Smatraju kako ona nije dovoljna da se pokriju njihovi troškovi, te da bi ona trebala biti viša. Bilo je riječi, isto tako, i o odnosu studenata i poslodavaca. €5,25. Upravo toliko iznosi minimalna studentska satnica u Hrvatskoj za 2024. godinu. Kako stvari stoje, taj iznos nije dovoljan da se pokriju veći životni troškovi. Nije loše s obzirom na prijašnje studentske satnice, ali također mislim da ipak nije dovoljna. S obzirom na sve što studenti inače moraju plaćati, pogotovo ako nisu iz mjesto u kojem studiraju ili ako su izvanredni studenti, sve to košta i stan. Studentica Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu iznijela je svoje mišljenje imaju li poslodavci razumijevanja za studente vezano uz njihove obaveze. Jako zavisi, ponekad shvaćaju smo mi samo studenti da imamo i druge obaveze i da je ovo na kraju dana studentski posao, ali neki to shvaćaju kao da smo mi najobičniji radnici i da nas malo iskorištavaju. Pojedini studenti smatraju kako bi minimalna studentska satnica trebala iznositi barem od 6 do 7 eura, te da postoje i pojedini poslodavci koji nemaju razumijevanja za studente. Zavisi o poslu, zavisi i o osobi, ali mislim da većinom su okej. Da ne traže previše od nas studenta, da stvarno shvaćaju da smo studenti, ali ima opet onih poslova ili šefova na poslovima koji ne shvaćaju baš to i onda nas iskorištavaju ili traže previše od nas za satnicu koju daju. Mišljenje nekih od studenata je i da se mora uzeti u obzir i koliko vremena se provodi na poslu, te da aktualna minimalna studentska satnica nije dostatna ukoliko je riječ o jedinom izvoru prihoda. Ovisi koliko radiš sati. Kad bi radio samo na 8 sati, ako imaš takav fakultet, možda i bi, ali na pola radnog vremena nema šanse. Ako ti je to jedini izvor novca. Ako je to jedini izvor primanja, ako roditelji nešto dodatno novca, sumnjam da mogu cijeli studentski život živjeti. To je dovoljno za osnove, ali ne baš za sve. Dodaje se i kako je jedan od izazova na koje studenti nailaze i manjak vremena koje oni mogu uložiti u posao zbog velikog broja obaveza, te bi upravo tako, za vrijeme koje ulažu u rad, trebali biti adekvatno isplaćeni. Ključnu ulogu pri zapošljavanju igra i radno iskustvo. Mislim da bi se možda trebala povećati s obzirom pogotovo na primjer studenti koji rade dvopredmetno jer teže složiti raspored, na primjer. Pa da, trebala bi se povećati. Ali isto mislim da je problem što poslodavci su spremni da preko student servisa primiti studente koji će imati veću satnicu, a ne žele primiti ovako ljude koji su završili srednju školu i koji nemaju nikakvog iskustva. Tako da mislim da je to još jedan problem možda o kojem se ne priča. Dodaje se i kako je velik broj studenata primoran samostalno se financirati, te da im minimalna studentska satnica u svakom slučaju nije dostatna za njihove životne troškove. Pa ne, pogotovo oni koji ovise sami o sebi, što je dosta mojih prijatelja. Ja imam sreću jer me mama i tata financiraju, ali ni to mi nije skroz dovoljno. Isto tako, pojedini studenti smatraju kako ih premali prihodi sprječavaju u nastojanju da se osamostale. Mislim da definitivno ako već ovoga je sve toliko skupo posao, pogotovo stanovi, to da bi onda i studenti trebali ovoga nekako moći to priuštiti, pogotovo ako se žele osamostaliti. Definitivno je sve teže, a s druge strane ne rade baš najpristojnije poslove koji ovoga onda bi trebali, zahtijevaju i veće. Kako stvari stoje, studenti nikako nisu zadovoljni iznosom minimalne studentske satnice, te se nadaju da će se ona povećati kako bi mogli pokrivati svoje troškove, ali si i omogućiti siguran život.
17. po redu Job Fair, sajam poslova u organizaciji Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, Saveza studenata FERA i Kluba studenata elektrotehnike održao se u Zagrebačkom Mozaik Event centru. Bila je to prilika za brojne studente da se povežu sa strukom, a o čemu je točno riječ, pojasnila je voditeljica karijernih aktivnosti na FERU. Sedamnaesti po redu Job Fair pružio je brojne prilike za karijerni razvoj studenata, a ove je godine u njemu sudjelovalo više od 100 poduzeća. U sklopu programa studenti su mogli sudjelovati u panel raspravama, ali i radionicama. Što se tiče neke budućnosti zapošljavanja, ovdje zaista mogu studentice i studenti saznati različite stvari, informacije kako o nekim praksama tijekom fakulteta, tako i o mogućnostima zapošljavanja nakon što završe, nakon što diplomiraju. Što se tiče neke perspektive, studentice i studenti FERA zaista su vrlo visoko traženi, poduzeća često sudjeluju u ovakvim aktivnostima, rado se vraćaju i vole upoznati naše studente i predstaviti im se i biti s njima u kontaktu da bi jednog dana zapravo i bili njihovi budući kolege. Tijekom dva dana manifestacije brojni su se studenti imali priliku povezati s poslodavcima, a oni isto tako smatraju da im je to odlična prilika da na jednom mjestu saznaju brojne korisne informacije. Studenti najčešće komentiraju da im je to odlična prilika da na jednom mjestu kroz dva dana saznaju jako puno informacija, da sudjeluju ne samo da razgledavaju štandove i pričaju direktno sa firmama, nego i da sudjeluju radionicama na kojima mogu steći neke vještine, da poslušaju neko predavanje koje ih zanima o tehnologiji koja ih zanima, pa da vide kako to funkcionira u nekom realnom sektoru. Dodaje se kako se studentima posebno sviđa okruženje u kojem mogu na opušteni siguran način komunicirati s poslodavcima. Isto tako, nude im se znanja i kompetencije koje će biti ključne pri daljem profesionalnom razvoju. Kroz te radionice studenti se mogu direktno od poduzeća saznati kako s nekom vještinom, tehnologijom baratati u nekom realnom trenutku, tako da sve ono što uče na fakultetu ovdje mogu vidjeti u praksi. Događanja poput ovog svakako služe kao kvalitetna dopuna studijskom programu jer im omogućava da dobiju uvid u vještine i znanja koje bi trebali posjedovati nakon završetka fakulteta. Brojni studenti posjetili su Job Fair s ciljem pronalaska posla, ali i stručne prakse po vlastitim preferencijama. Završavam preddiplomski studij pa sam došla tražiti neku ljetnu praksu, možda kasnije posao. Zanima me područje telekomunikacija, računalnih mreža, interneta, IoT-a i sličnih stvari. Kako stvari stoje, pojedini studenti vrlo su zadovoljni ponudom poslodavaca. Sam ima stvarno puno štandova, jako puno izbora što se tiče apsolutno svih dijelova naše struke i jako su dobri i pristupačni ljudi. Okruženje je dobro. Naglašava se kako je ključna i suradnja s akademskom zajednicom kako bi se unaprijedila proizvodnja i poslovanje brojnih tvrtki. S obzirom da se radi o realnom sektoru, ono što mi svakako želimo je nastaviti taj trend rasta. Moramo nastaviti razvijati, ulagati u inovacije, ulagati u podizanje tehnološke osnove naših proizvodnih pogona i kapaciteta, ali i naših proizvoda. Tu svakako trebamo mlade snage, svjež pogled na stvari. Tu svakako trebamo i tu suradnju s akademskom zajednicom, s obzirom da mi sa fakultetima često apliciramo na razno razne znanstveno-istraživačke projekte i za sredstva iz EU fondova. Manifestacije poput Job Faira ključne su za profesionalni razvoj studenata, jer upravo u sklopu ovakvih događanja dobivaju brojne korisne informacije koje bi im mogle biti od presudne važnosti pri profesionalnom razvoju, jer bi se upravo na njima mogli odlučiti u kojem smjeru će im se razvijati karijera. Na Kineziološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu održan je okrugli stol povodom 60. obljetnice tjelesne i zdravstvene kulture na Sveučilištu u Zagrebu. Bilo je riječi o tjelesnoj aktivnosti studenata, edukacije studenata o cjeloživotnoj tjelesnoj aktivnosti i ostalim gorućim temama vezanim uz tjelesnu i zdravstvenu kulturu.
tjelesna i zdravstvena kultura već je 60 godina obavezan predmet na prve dvije godine fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Cilj je edukacija o važnosti bavljenja tjelesnom aktivnošću, a dodaje se i kako brojni studenti Sveučilišta u Zagrebu polučuju zavidne rezultate na brojnim sportskim natjecanjima. Cjeloživotna tjelesna aktivnost je u biti temelj svakoga društva. Studente u biti kroz ovaj predmet osposobljavamo da budu radni i sposobni u poslovima koje će obavljati u svojoj struci. Isto tako trebam naglasiti i važnost uloge nastavnika tjelesne zdravstvene kulture u sportu. Studenti, sportaši Sveučilišta u Zagrebu ostvaruju iznimne rezultate na međunarodnoj razini. Isto tako, nastoji se potaknuti razvoj i obnovu sportske infrastrukture u gradu Zagrebu. Sportska infrastruktura u gradu Zagrebu je doslovno u manjku. Treba je razvijati i potaknuti obnovu postojeće infrastrukture i razviti, naravno, nove objekte. Dekan Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu Mario Bajić izrazio je svoje zadovoljstvo činjenicom da ova visokoobrazovna ustanova sudjeluje u obilježavanju ove značajne 60. obljetnice tjelesne i zdravstvene kulture. Drago mi je da smo danas domaćini ovoga panela 60. obljetnice tjelesne i zdravstvene kulture na Sveučilištu u Zagrebu. Jedna je to velika obljetnica, također je i 150. obljetnica uključenja tjelesne i zdravstvene kulture kao redovnog predmeta u sustav školstva i nalazimo se u jednom važnom razdoblju kada nažalost bilježimo podatke da su naši muškarci i žene najdeblji u Europi. U tom smislu potrebno je i na sveučilištu i mi to radimo, u stvari što bolje skrbiti o zdravlju naših studenata. Dodaje se i da 60 godina provođenja tjelesne i zdravstvene kulture na Sveučilištu u Zagrebu dokazuje koliko se skrbi i vodi briga o studentima. Rektor Sveučilišta u Zagrebu smatra kako bi organiziranih događanja vezanih uz tjelesnu i zdravstvenu kulturu svakako trebalo biti u većoj mjeri. Smatramo da moramo više imati organiziranih događanja kad govorimo o tjelesnoj zdravstvenoj kulturi iz razloga što je upravo i to način kako možemo kvalitetno prenijeti tu važnu poruku. Ono što moramo istaknuti je da je Sveučilište u Zagrebu prošle godine primilo nagradu kao najaktivnije sveučilište u Europi u pogledu sporta i sportske aktivnosti, a u protekle 3 godine dobili smo kontinuirano kao najbolje sveučilište upravo u sportu, gdje pokazujemo koliko je važno brinuti o navedenim aktivnostima. Naglašava se kako se pojedinci u ranijoj životnoj dobi kreću u dovoljnoj mjeri, no tijekom školovanja fizička aktivnost sve više pada. Mi se svi rađamo sa nekakvom urođenom potrebom za svojim pokretom i o tome vrlo lijepo govori podatak da čak 93% naše djece na upisu u osnovnu školu je dostatno tjelesno aktivno, a dostatno znači 60 minuta dnevno neke tjelesne aktivnosti, nekog pokreta. I onda se nešto desi u tijekom školovanja. Tako da sa 15 godina naša djeca, naše djevojke i naši mladići padnu s tih inicijalnih 93% dostatne tjelesne aktivnosti sa nekakvih 7 godina na svega 13%. Dodaje se i kako tjelesna aktivnost pozitivno utječe na pojedince koji ju prakticiraju, te se tako oni osjećaju mirnije, zadovoljnije i budnije, a isto tako pojedinci koji vježbaju ostvaruju i vrlo pozitivne rezultate u visokom obrazovanju. Brojne su studije, jedna od najpoznatijih je Barbozina, pokazale da je zapravo značajno veći uspjeh mladih ljudi koji vježbaju, 13,5% im je veći uspjeh na visokim učilištima u odnosu na djecu, odnosno mlade ljude u ovom slučaju, koji nisu tjelesno aktivni. Prema svemu sudeći, tjelesna aktivnost, osim pozitivnog utjecaja na fizičko i psihičko zdravlje, ima i vrlo povoljan utjecaj na rezultate prilikom obrazovanja, a isto tako Sveučilište u Zagrebu potiče organizaciju brojnih događanja kako bi njegovi studenti bili što fizički aktivniji. Studentska udruga Alimenta aktivna je na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Cilj udruge je promicanje obrazovanja kroz organizaciju brojnih konferencija, okruglih stolova, panel rasprava i humanitarnih akcija. O čemu je točno riječ, pojasnila je predsjednica udruge Alimenta Petra Butković. Studentska
Studentska udruga Alimenta aktivna je na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu još od 2010. godine, a broji ukupno 12 članova. Riječ je o relativno maloj udruzi, no usprkos tome ima naslov najaktivnije udruge na fakultetu. Neka od područja djelovanja uključuju financije, ali i glazbenu industriju. Brojimo niz projekata kroz cijelu akademsku godinu na kojem sudjeluje više od 100 studenata. Neki od najuspješnijih projekata su Euro ili Euro-no, što smo radili kada se uvodio euro, gdje smo saznali kako će to izgledati, kako će ta cijela tranzicija ići. Onda smo najzadnji projekt imali Pravni akordi, gdje smo pričali o glazbenoj industriji i gdje su nam sami glazbenici rekli kako to zapravo se izgleda iza scena. Ali su nam također rekli i oni koji su zaduženi za glazbenu industriju, znači udruge koje kakve, koji se bave diskografijom. Udruga isto tako provodi i projekte vezane uz sport, te organizira raznovrsna događanja, poput konferencija, ali i humanitarnih akcija. Imali smo također vezano za svjetsko nogometno prvenstvo 2022. kako je FIFA dobila crveni karton, tu mislim da samo ime govori o čemu se radilo. I još niz uspješnih i raznih projekata, općenito radimo konferencije, okrugle stolove, panel rasprave, humanitarne akcije koje smo sad već u roku od godinu dana imali dvije. I stvarno gledamo uvijek da napravimo što zanimljivije projekte, da su informativni, ali da također mogu svi studenti prisustovati, a ne samo studenti Pravnog fakulteta. U udruzi mogu sudjelovati isključivo studenti Pravnog fakulteta, a njihovi projekti otvoreni su za javnost. Što se tiče ko se može doći na projekte, to mogu doći svi, znači studenti, srednjoškolci, odrasli ljudi iz cijele Hrvatske, pa čak i Erasmus studenti, ili ako je netko slučajno u prolazu, uvijek je dobrodošao. Cilj je projekte učiniti što raznovrsnijima kako bi se u njih uključio što veći broj studenata. Sudjelovanjem u projektu studenti mogu steći brojne kompetencije i znanja vezane uz provedbu projekata, a nastoji se isto tako uskladiti aktivnosti udruge s brojnim studentskim obavezama. I naučit će kako organizirati projekt, to jest od samog osmišljanja projekta, pa sve do organizacije i realizacije tog istoga, sudjelovanje na projektima, vođenje istih, rađenje pub kvizova, osmišljanje tema, pitanja, izvođenje pub kviza, pa sudjelovanje na pub kvizu ako želi. Ali što se tiče ovako općenito, znači kod nas stvarno ako ne možeš, ako nemaš vremena trenutno sudjelovati u projektu koji radimo, ne moraš. Organiziraju se i putovanja na pravne fakultete u Hrvatskoj, ali i šire, gdje studenti dobivaju uvid u obrazovanje u sklopu tih visokoobrazovnih ustanova. Isto tako, postoji mogućnost povezivanja sa strukom. Ako se pridružite Alimenti, ne samo što ćete naučiti kako organizirati projekte i voditi ih, također ćete se upoznati sa profesorima sa našeg fakulteta i sa stručnjacima sa tržišta rada, što vam uvijek otvara još više vrata i još više mogućnosti. Naravno, uvijek nakon svakog projekta dobite potvrdu koju možete staviti u CV, što naravno super izgleda, pa će vam biti lakše se zaposliti. Ali općenito naučit ćete neke vještine koje možda inače ne bi i koje će vam dobro doći jednog dana kada završite fakultet i kada krenete raditi posao. Naglasak se stavlja i na to da se svakom studentu pristupa individualno ovisno o njihovim željama i preferencijama. Znači, pitamo što želiš napraviti, što želiš, u kojem točno dijelu želiš sudjelovati ovog projekta, što te više zanima, što te ne zanima baš, i gledamo onda da ako ga specifično jedna pozicija ili nešto što se tiče organizacije zanima, onda ok, ajde, ti ćeš na to napraviti, evo ja ću ti pomoći ako treba, ili bilo tko iz udruge, i onda fokusiramo se na to da ta osoba onda to razvije, te vještine što bolje, da nauči
to što bolje i na kraju dana da bude zadovoljna sa svojim sudjelovanjem. Neke od aktivnosti tako uključuju osmišljavanje projekata, pub kvizova, konferencija, okruglih stolova i panel rasprava. U drugu u velikoj mjeri podupire i akademska zajednica. Akademska zajednica itekako podupire udrugu, ne samo i druge udruge, jer naravno uvijek se međusobno svi podržavamo, nego i sami studentski zborovi kada god zamolimo da nešto podijele ili da prošire riječ o određenom projektu, oni to uvijek naprave, uvijek su za. Što se tiče i profesora, kad god ih zovemo neki projekti, bilo to kao predavač ili ovako u publici, uvijek se rado odazovu ako mogu. I dekan nam se odazva nekoliko puta i uvijek dođe otvori konferenciju na projektu. Udruga Alimenta predstavlja odličnu priliku za studente pravnog fakulteta da steknu organizacijske vještine, ali se isto tako i međusobno povežu. Evo i koje nas zanimljivosti očekuju u nadolazećim danima. Dragi gledatelji i gledateljice, došli smo do kraja još jedne emisije Studentski grad. Hvala vam što ste nas pratili i danas. Sljedeći tjedan vas očekujemo s još zanimljivih tema. Do tada lijep pozdrav!